Poštovani dragi gledatelji, poštovani dragi pratitelji, dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate i rješavat ćete svoje jezične dvojbe. Na Jezikomatu se bavimo hrvatskim jezikom, našim zajedničkim komunikacijskim sredstvom i to posebno hrvatskim standardnim jezikom. Ono što želimo postići jest razumljivost, pravilnost i jasnoću u govorenom i pisanom komuniciranju. Ako nas budete redovito gledali, zasigurno ćete biti uspješniji u svim jezičnim djelatnostima. Bolje ćete razumjeti što je hrvatski standardni jezik, kako on funkcionira, što je gramatika, pravopis i rječnik hrvatskog jezika, u čemu se najviše griješi, u čemu smo dobri, a isto tako svoje vještine slušanja, govorenja, čitanja i pisanja učinit ćete sve boljima. Moramo uvijek osvijestiti da je ovladavanje jezičnim djelatnostima trajna aktivnost. Nikada, ni u jednom trenutku svoga života ne bismo smjeli zaključiti da smo u potpunosti ovladali vještinama slušanja, govorenja, čitanja i pisanja. A da bismo u njima bili uspješni, potrebna nam je motivacija, zasigurno je vi imate, dakle željeti nečim ovladati. Potrebno je vrijeme, također i vrijeme će ovdje kao kriterij biti ispunjeno jer ćemo dugotrajno svaki tjedan objavljivati videe u kojima ćete moći saznati nešto o hrvatskom jeziku, upoznati se s nekim pravilom i naučiti kako ga pravilno primjenjivati, a također bit će ispunjen i treći kriterij, a to je nadzor, odnosno imat ćete mogućnost upravo gledajući ove videe i učeći iz njih saznavati što je to što ste upotrijebili pravilno i u čemu se razlikuje od nepravilnog. Dakle, želim nam dugo gledanje ovih videa, uživanje u njima, razmišljanje o hrvatskom jeziku i samim tim postizanje pravilnije, razumljivije i jasnije komunikacije u govorenim i pisanim tekstovima. Hvala vam lijepa i pratite nas i na ostalim društvenim mrežama.